Krmiće, pripadnici dobrovoljnog vatrogasnog društva Gašin Đurđanci, postrojeni u vašu čast i spremni za primopredaju vozila. Prijava podnosi viši vatrogasni časnik, počasni zapovjednik vatrogasne zajednice grada Đakova, Antun Jurman. Molim, izvršite pregled. Gospođe i gospodo vatrogasci, pozdrav domovini! Pozdrav! Pozdrav! Na mjestu odmor! Dragi braće i sestre vatrogasci, kad to kažem, onda to mislim i osobno, s obzirom da imao sam priliku u jednom periodu svog života biti aktivan u sklopu dobrovoljnog vatrogasnog društva Đakova, gdje je gospodin Jurman bio zapovjednik. Rado se zapravo sjećam tih dana i uvijek se rado i družim sa vatrogascima i dolazim na bilo kakve aktivnosti ili manifestacije vezane s vatrogastvo. Posebno mi je drago što ponovo u Đurđancima se je zaživjelo vatrogastvo, dobrovoljno vatrogasno društvo. Uvjeren sam da ćete zapravo služiti u prvom redu za sigurnost svoga sela, svojih sumještana, ne samo u onoj protupožarnoj zaštiti, znači zaštita ljudi i imovine od požara, nego zapravo gdje god postoji dobrovoljno vatrogasno društvo, ono je dio i šire društvene priče i znam da vatrogasci se rado uključuju zapravo u bilo koje aktivnosti svoga sela, a uvjeren sam da će tako biti i kod vas. Evo i ovo vatrogasno vozilo koje je preko vatrogasne zajednice grada Đakova proslijeđeno vama. Neka evo bude i prvi dio značajnije neke investicije u opremu ili u objekte od dobrovoljnog vatrogasnog društva u Đurđancima, a u godinama koje su pred nama, na ovome je samo da budete aktivni, da razvijate vaše društvo, pogotovo da uključujete, da budete otvoreni prema mladima, a na nama je da se brinemo da budete opremljeni, izbrinuti danas, sutra, daj Bože, krov nad glavom da imate ovdje i u Đurđancima. Evo toliko od mene, još jednom čestitam, zahvaljujem svima koji su se angažirali da ponovo se reaktivira rad dobrovoljnog vatrogasnog društva u Đurđancima i neka vam je dugo sretnih, mirnih, aktivnih godina. Evo, hvala vam. Znači, prije svega želim sve srdačno da pozdravim, posebno vas, gospodine gradonačelniče. Zahvaljujem se ime DVD-a Đurđanci na vozilu i obećavam da ćemo ga čuvati i paziti. Da će uvijek biti spremno za intervenciju na dobrobit svih mještana Đurđanaca, Arduševaca i šire okolo. I također se nadam da će ovo vozilo više koristiti natjecanju i obuci nego za hitne intervencije. Isto tako se nadam i očekujem da ćemo u nadolazećem periodu imati punu podršku grada, vatrogasne zajednice, prijatelja i donatora kako bismo ispunili zacrtane ciljeve i izrasili u kvalitetno dobrovoljno vatrogasno društvo. Hvala. Sestre i braćo vatrogasci, poštovani gospodine gradonačelniče, velika mi je čast i iznimno zadovoljstvo da danas ovdje u ime vatrogasne zajednice mogu čestitati obnovi rada ovog društva, obnovi o kojoj smo posljednje vrijeme često govorili, obnovi zbog koje smo se sastajali. Nevjerojatno sam sretan kad vas vidim ovako ponosne i postrojene pored ovog vatrogasnog vozila, koje nije možda najnovije vatrogasno vozilo, ali u potpunosti je ispravno i služit će vam za sigurnost svih vas i vaših obitelji, susjeda, prijatelja i svih nas stanovnika grada Đakova. Ono što vam u ime vatrogasne zajednice osim čestitki mogu obećati, da ćemo svu vašu volju za daljnjim osposobljavanjima, za daljnjim usavršavanjem i svu tehničku pomoć koju budete mogli i budete trebali zatražiti, mi ćemo vam ju pružiti i nadam se da ćemo se u ovom i u još većem broju sretati vrlo često sad u početku kroz početna osposobljavanja, a nakon toga i kroz usavršavanja u daljem radu.
Da ne duljim, neka vas sve čuva zagovor našeg zaštitnika Svetog Florijana i naravno ono što svakako vam želim da imate što manje intervencija, da što više vježbate i budete spremni, ali da vozilo istjerujete iz garaže samo zbog vježbanja. Još jednom svako dobro vam želim i čestitam vam na današnjem danu, na današnjem prvom vozilu i nadam se da ćemo se vrlo skoro naći i prilikom uručivanja nekakve vatrogasne opreme i drugih vatrogasnih vozila. Hvala lijepo. Poštovani, čast mi je i zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti ispred mjesnog odbora Đurđanci. Ovo danas za nas, mještane sela, je velik događaj. Vjerujem da ste svi vi u proteklim mjesecima, često kao i ja, izgovarali da mi je netko rekao da će se ovo dogoditi, nikad ne bi povjerovali. Želim se zahvaliti gospodinu Antonu Jurmanu koji je krenuo u borbu s nama u osnivanju dobrovoljnog vatrogasnog društva kojem ništa nije teško napraviti za nas. Dokaz tome stoji ispred vas, ovi ljudi, ovo zajedništvo. Našem dobrovoljnom vatrogasnom društvu želim sreću u radu za dobrobit svih mještana i veselimo se uspješnim i budućim druženjima. Hvala vam. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Gospodin s vama, Krist, Sin Boži, došao je na svijet da skupi raspršene, što god dakle vodi međusobno povezivanje ljudi, odgovara Božoj nakani, ono što je razdvojeno planinama, razdvojeno vodama ili odvojeno velikim udaljenostima, spajaju novosagrađeni putovi i novopronađeno prometno sredstvo. Spašavanju ljudi i imovine, kao što će to biti ovo vozilo. Poslušajmo riječi iz Evanđelja po Ivanu. Isus reče svojim učenicima, ja sam put, istina i život, nitko ne dolazi do Oca osim po mene. Da ste dakle upoznali mene i Oca biste moga upoznali, od sada ga i poznajete i vidjeli ste ga. Riječ Gospodnja. Gospodine Isuse, ti si postao čovjekom i nastanio se među nama, daj da podupiranim tvojom prisutnošću sretno hodimo putem tvoje ljubavi, molimo te. Gospodine, sliši nas. Gospodine Isuse, ti si obilazeći gradove navještao evanđelje i liječio bolesnike, udostoj se prolaziti ovim našim ulicama i putovima i hrabriti nas svojom milosrđem, molimo te. Gospodine, sliši nas. Gospodine Isuse, ti si nam za šašće na nebu otvorio put, podržavaj nas u našem zemaljskom putovanju, da u kući tvojega Oca nađemo boravište, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Isuse, osobito te molimo da u slučaju nužde, da ovi ljudi budu spremni pomoći u spašavanju prije svega ljudi, a zatim svega onoga što služi ljudima. Blagoslovi njihov rad, blagoslovi njihovo druženje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, hleb naš svagdašnji daj nam danas, i opusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Akcije Domina će se održati na igralištu, na otvorenom, pa evo. Pa možemo reći početak ili zanavljanje rada dobrovoljnog vatrogasnog društva u Đurđancima nakon 60 godina, zadnjih 60 godina zapravo nije postao DVD u Đurđancima. Evo, skupina entuzijasta okupila se krajem prošle godine i to je rezultiralo zapravo ponovo osnivanje dobrovoljnog vatrogasnog društva. Evo, uz napor i vatrogasne zajednice grada Đakova uspjeli smo riješiti da dobiju i prvo vatrogasno vozilo. Ono što je nekako najbitnije je da se zapravo što više mladih uključe u rad društva, to je jedini zapravo garant da bi bilo koja udruga organizacija opstala. Drago mi je bilo vidjeti ovdje i mlađih i djevojaka i momaka, tako da nekako ne bojimo se za budućnost vatrogastva u Đurđancima. Ovo vozilo je možda i simbolično prvi značajniji
Prvo značajnije ulaganje je u opremu, no naravno postoji potreba za dodatnim opremanjem, a jednako tako i stručnim osposobljavanjem vatrogasaca u Đurđancima, a u godinama koje su pred nama ostaje nam zadatak naravno riješiti i njima nekakav krov nad glavom. S obzirom da postoji vatrogasni dom u Đurđancima, već nekakve ideje se razvijaju da se ide u tom smjeru, da zapravo vrijedni vatrogasci Đurđanaca također imaju svoj dom danas u Đurđancima.